gospođa i gospodo, prije svega evo zahvaljujem, se čuje, su moje prijatelje književniku Hrvoju Kitricu, koji je najedan pronicao književno dojmi i u jedin način obilježio karakteri svakog knjige. Također zahvaljujem i monsignoru Ivanu Mikreću, koji je tako kritički, prosudbeno, savjesno, temeljito zapazio poglavlje po poglavlje i istaknuo mnoge elemente koje ova knjiga sadrži. Ja bih ovdje sada nešto rekao o knjizi, više manje o motivima i koncepciji ove knjige. Pišući ovu knjigu nastojao sam da njezin sadržaj bude prije svega ljudsko, objektivno, znanstveno, povijesno, moralno i političko reagiranje na sve one medijske, paranoične laži, klevete, podvale, insinuacije koje pljušte protiv prvoga hrvatskog predsjednika, obnovitelja i utemeljitelja moderne i suverene države Hrvatske, doktora Franju Tuđmana. A sve to izvire iz onog recikliranog komunističkog, balkanoidnog, masonsko-liberalnog medijskog podzemlja. Knjiga je autentično svjedočanstvo i objektivni odgovor na svu onu napadačku i neurotičnu novinarsku hajku i na sve one petokolonaške protudržavne diverzije koje poduzimaju projugoslavenski besidni spretkari i intriganti u režiji masonskih krugova i Soroševe podrivačke plaćeničke agenture i engleske obavještajne službe. Da bi se obezvrijedilo Tuđmanovo monumentalno državničko djelo i razorila država Hrvatska. U knjizu su izložena, što se vidjelo i izlaganja monsignora Mikrelića, 32 poglavlja o različitim temama u kojima se iznosi politički i znanstveni profil predsjednika Tuđmana i obrađuju različiti aktualni problemi koji upotpunjuju cjelokupnu sliku njegova državničkog djelovanja. Upozorit ću samo na neka poglavlja. U prvom dijelu knjige dao sam na temelju Tuđmanovih brojnih povijesnih i politoloških knjiga njegov profil kao čovjeka, povjesnika, znanstvenika, akademika, politologa, historiografa, analitičara, političara, organizatora, vođe, vojničkog vrhovnika, stratega i državnika. Ovdje posebno naglašavam poglavlje pod naslovom Borba za međunarodno priznanje Hrvatske, jer tu oko tog problema je niz podvala i laži. To je moja reakcija na sve one papagajske fraze o takozvanoj, što se to u medijima spominje, međunarodnoj izolaciji koju je tobože izazvao Tuđman. Prešućuju se i negiraju kapitalni uspjesi koje je predsjednik Tuđman postigao na planu međunarodnog priznanja države Hrvatske. To je uključivanje Hrvatske u članstvo Ujedinjenih naroda, u punopravno članstvo Vijeća Europe, u Organizaciju za europsku sigurnost i suradnju, u diplomatske međunarodne krugove u kojima su mnoge bitne međunarodne distance bile potpuno svladane i vanjsko-politički odnosi uspostavljeni. A sve je to učinjeno, što bi se tacitovski reklo, magnus itineribus, velikim i brzim koracima, brzo i uspješno. Dovoljno je prelistati knjigu doktora Anđelka Mijatovića u kojoj se u formi kronološkog dijarija registrira iz dana u dan djelatnost predsjednika Tuđmana. Knjiga je pod naslovom Pregled političkog i državničkog rada doktora Franje Tuđmana od 1989. do 1999. objavljeno 2000. godine, pa da se vidi koliko je svjetskih državnika i
visokih predstavnika stranih inozemnih vlada prošlo i prodefiliralo kroz Tuđmanov predsjednički ured i predsjedničke dvore na Pantovčaku. Sve je to, rekao bih, u birtaškom mentalitetu ispijanja mesićevske crne kave omalovaženo, ocijenjeno, prešućeno i lažnim frazama izobličeno. Veliko poglavlje zauzima prikaz i prosudba saborskoga stranačkog puča, koji se u sudbonosnim danima velikosrpske agresije i srpskih urotničko-terorističkih barbarskih razaranja koje su izveli Mesić, Manolićevi saborski diverzanti godine 1994. Taj se skandalozni i rušilačko besmisleni državni udar događao kada je Hrvatska stajala nad ponorom jugokomunističke srpske agresije i ta je žalosna, obezglavljena i povampirena Mesić-Manolićeva diverzija i politika sveukupne oporbene stranačke bufonerije kao HSV, SDP, HNS, HSS i IDS sa zavjereničkim međunarodnim planom Z4 mogla je čitavu Hrvatsku survati u bezizlaznu povijesnu provaliju. U mojom mišljenju to je bio najpresudniji trenutak u Hrvatskoj. Skupinu poglavlja čine prosude o državnom teroru i rušilačkom besmislu naših lijevih medija i novinarskih kreatura, koji su za vrijeme Račanove ideološke čistke godine 2000 sva prisvojili i uzurpirali sva sredstva javnog priopćavanja u krugovima dnevne tiskovne komunikacije pod komplotom takozvane detuđmanizacije. Predsjednik Tuđman i svi pozitivni čimbenici Domovinskog rata našli su se u provaliji mržnje pod lavinom skandalozne medijske laži. U tim poglavljima sam iznio i svu onu monstruoznu i destruktivnu pojavu pete kolone u Hrvatskoj. Upoznajemo u petokolonaško medijsko podzemlje, spregu recikliranih komunista, udbaša, kosovaca, bjelosvjetske masonerije, soroše i plaćenika u otvorenom društvu i Hrvatskom helsinškom odboru, u GONG-u i u brojnim drugim nevladinim udrugama. Držim da bi u svrhu zaštite države i građana Hrvatske bilo potrebno jasno i glasno identificirati i prokazati svu tu subverzivnu djelatnost i razne podrivačke diverzije koje ta peta kolona poduzima u svim područjima političkog, gospodarskog, kulturnog i javnog života na području Hrvatske. Taj komplot medijske destrukcije se sustavno poduzima da se nova demokratska država Hrvatska obilježi kao odbojna, omražena tabu tema. Tako slično kao što se napravilo sa NDH, naprosto da ljudi se boje spomenuti i Domovinski rat i suverenu državu Hrvatsku. U knjizi sam između ostaloga interpretirao i Tuđmanov historiografski odnos prema nezavisnoj državi Hrvatskoj. Istaknuo sam da je prvi i jedini, naglašavam, prvi i jedini od naših historiografa i politologa se usudio već godine 1966. ući u preispitivanje i revidiranje prenapuhanoga jasenovačkog srbokomunističkog mita, koji se do dana današnjega kao mračna magluština povlači u ozloglašavanju čitavog hrvatskog naroda. Mora se naglasiti da je Tuđman hrabro, istinoljubivo, faktografski, objektivno i statistički, metodično osporavao sve ono pretjerano, zlobno, zlonamjerno
i sa predumišljanjem podmetano preuveličavanje i sotoniziranje jasenovačkih žrtava, da bi se nametnula mračna hipoteka cijelog hrvatskog naroda.